mogli uključiti, ali evo, još jednom i po prvi puta srdačno vas pozdravljam u ime općine Lanišće i svoje osobno ime. I za nas su, tako da smo još pod dojmom, druga edicija festivala Encijan koji se održao 11. i 12. lipnja. Svi smo pod pozitivnim dojmom jer te dane mi smo zaista oživili našu gradinu, naš Rašpor i okruženje u kojem se ona nalazi. I u pravom smislu riječi zaista vidjeli smo velike rezultate ovog našeg projekta koji smo provodili protekle 3 godine. U ovo ime po 100. put ja se zahvaljujem Istarskoj županiji, svim projektnim partnerima što su uključili općinu Lanišće u ovaj tako zahtjevan projekt, što su dali povjerenje nama jer to je nama prvi europski projekt koji imamo priliku provoditi na našem području. I zaista mislim da smo uz pomoć svih partnera Istarske županije posao odradili na nivou i mi sada željno iščekujemo naš Kaštelir broj 2. Što se tiče Rašpora i interpretacije baštine kroz njega, moramo reći da to je naša vanjska infointerpretacijska točka koja je vezana za unutarnju, to je u Račoj Vasi, zgrada stare škole koja je putem ovog projekta u cijelosti obnovljena, znači prizemlje zgrade, i time smo uspostavili jedan novi turistički produkt i proizvod koji zaista smo testirali na dane druge edicije festivala Encijan. Što se tiče vanjske infointerpretacijske točke, u sljedećim koracima pokazat ćemo vam putem prezentacije šta se je na njoj interveniralo i radilo. Mogu reći da, znači, iako daleka povijest seže u njezinu priču, povijest, to je bilo zaista strateško povijesno uporište, to vam je vjerojatno jučer Klara iscrpno izložila. Gradina Rašpor, ona je, mogla bih reći, stoljećima bila neistražena, zaraštena, nedostupna svim posjetiteljima, a sada putem ovog projekta mi smo ju uspjeli uzdignuti iz pepela. Do nje je uređen pristupni put, postavljene su 5 tabela, interpretacijskih, informacijskih tabela koje vode od Lanišća do Rašpora posjetitelje, turiste i upoznaju sažeto o vrijednosti i gradine, ali i prirodne baštine koje je u okruženju nje. Tako da to su testirali nam posjetitelji koji su došli nam u dosta zadovoljavajućem broju i lijep je rezultat ovog projekta. Evo, ja ću vama sada pustiti prezentaciju u ime Istarske županije jer to su njihove projektne aktivnosti na gradini Rašpor. Evo. Me svi čujete? Čujemo. Super. Moramo provjeravati jer i nama isto su veze dosta krhke. Rekli bi da. Evo ga. Vidite prezentaciju? Vidimo prezentaciju, ali ne cijelu dio projekciju, oziroma prezentaciju. Evo, učitava se još prezentacija, da li je vidite, ne još na ekranima?
Vidimo program PowerPoint na lijevi strani. Evo samo malo da se učita, evo sekundicu. Okay. A daleko smo, gledajte, preko meje. Ja, tako. Eko. Treba puno strpljenja, da. Evo, sad ćemo. Sve bo. Evo, vidite? Vidimo, super je. Evo, ovo je prezentacija Istarske županije, znači na vanjskoj točki, na rašporu. Znači, tijekom, možda vam je i to gospođa Klara na neki način prezentirala, u periodu od znači, 9.11.2020. do 16.3.2021. Pristupilo se je gradini rašpor istraživanju, njezinom po prvi puta govorim u povijesti, to je jako važno. To u biti je uspostavilo temelje za daljnja istraživanja, jer zaista tu vrijedi posvetiti se i istražiti tako važan povijesni i prostor i koji je znači imao i odigrao svoju veliku ulogu u povijesti i cijele Istre i dalje. Ona se nalazi, znači gradina Rašpor nalazi se u blizini naselja Rašpor. To je uzvisina koja zaista impozantno se smjestila i oko nje raste jako puno biljnog cvijeta, odnosno, znači, tu je u blizini gradine Rašpor je prirodno stanište ljekovite biljke encijan. Doslovno, znači mještani Rašpora, oni oduvijek koriste tu biljku i čak možemo reći da ona nije niti toliko ugrožena koliko je zakonom zaštićena, jer tu rastu polja encijana, tako da i tu u toku tog projekta Hrvoje trebao, mislim, nadam se da on će uspjeti se uključiti sa svojim predavanjem, znači reći našu namjeru da se u biti Park prirode Učka, on je pokusne nasade encijana pokušao na neki način uzgojiti, to mu je pošlo za rukom i da se ta biljka u njezinom prirodnom staništu zaštiti, ali da se da mogućnost gospodarskog razvoja našeg kraja u smislu njegovog uzgoja, što bi itekako doprineslo našoj revitalizaciji. Zato jer područje naše općine, moramo reći, je po površini najveće područje na području Istarske županije, stanovništvom najmanje, na 144 km2 mi imamo tek 329 stanovnika. Tako da zaista još uvijek slovimo kao nerazvijeno područje, demografski, ali s obzirom na toliko prirodne i povijesne baštine koje imamo, a to je ova pandemija korone nama u stvari išla u prilog takvim područjima kao što smo mi netaknuto područje sa čistim zrakom, prirodnim potencijalima, jer skrenulo je pažnju i svih mogućih posjetitelja, turista, oni intenzivno obilaze naš kraj, jer i tu vidimo u biti priliku za naš daljnji razvoj. Evo, znači na gradini Rašpor, on je prvi puta putem lidera snimljen. Tu vidite te zračne snimke. Već sam rekla, ona je bila godinama zapuštena i tu su se sada po prvi puta izvršila arheološka istraživanja i do nje probijen pristupni put do kojeg možete sada, evo moja pročelnica je do gradine Rašpor prošetala i sa štiklama. Evo, tako je lijepo put saniran, jer prije
nego je se pristupilo sanaciji puta, do njega samo znalci mogli su, do Gradine Rašpor samo znalci su mogli pristupiti. Tako da zaista bilo je ta naša Gradina zarasla i nepristupačna. Evo ga. To su, vidite, ostatke Gradine, to su zidovi, ali i tu je jedna skica i pretpostavka kako je ona izgledala. Mogli bimo reći kratkom arheološkom istraživanju nisu nađeni ostaci prapovijesne baštine, ali iz srednjeg vijeka su nađeni. Ali to ne znači da nekim nastavkom projekta Kaštelir broj 2 ili bilo kojim drugim projektom, svakako trebalo bi detaljno istražiti ovaj lokalitet, a to sigurno ne bi trajalo mjesec ili dva, nego možda i 10 godina. Znači, evo na ekranu vidite značenje projekta Kaštelir, njegovu svrhu, svrha znači obnoviti tu povezanost života ljudi i biljaka i predstaviti u biti suvremenom dobu, suvremenim generacijama, što sam i prije rekla, koje sada, znači ta pandemija u stvari korone vratila je čovječanstvo na one nekadašnje temelje života, znači da zdravlje, zdravo okruženje ima prioritet nad svim mogućim globalnim stvarima koje nas okupiraju i ljudi zaista traže odmak od užurbanog načina života i sada pronalaze u prirodi, a ne kao recimo prije 2 godine dane smo provodili u shopping centrima, u ostalim nekim aktivnostima, ljudi su se vratili i vraćaju se prirodu. I time naš Kaštelir i projekt dobiva na važnosti i sve njegove aktivnosti koje su i isporučevine, kako bi rekli, dobijaju na puno većem značenju. Evo, to sam u stvari i sve prije rekla. Znači, iz tog svog razloga mi imamo tu vanjsku infotočku, to je naš Gradina Rašpor, koja je povezana i do nje vode 5 tabela. Tabele su jako lijepe, sažete, najznačajnije informacije nam nude i svakako važno je reći da su na hrvatskom, slovenskom, engleskom i talijanskom jeziku. Da, to sam rekla da je sadržaj zaista informativno poučnog karaktera i posjetiteljima se nude najvažnije informacije o Gradini Rašpor. Evo, još uz to aktivnosti Istarske županije su i kraća botanička, u stvari mobilna aplikacija koja ima u sebi kraću botaničku stazu i dužu botaničku stazu, tako da i to je jedan dodatan sadržaj i još evo zgotovljen će biti i turistički film, koje sve te filmove i recimo i izložbu i plakate i informacije turisti će dobivati na našoj unutarnjoj infointerpretacijskoj točki, koja sam i prije bila rekla, nalazi se u Račoj Vasi, u prizemlju stare škole, koja je zaista opremljena svom potrebnom opremom i informacijama za naše turiste koji će uživati u netaknutom kraju naše Kikjarije, u rezultatima ovog projekta i zaista mi kao općina Lanišće jako smo zadovoljni da smo bili partneri ovakvog projekta i radili sa prekrasnim i divnim ljudima koji stoje iza ovoga partnera i radujemo se, evo, mogu reći da se radujemo jednoj daljnjoj budućoj suradnji i radujemo se i priželjkujemo Kaštelir broj 2 koji bi evo još dodatno nadogradio sve ove
vrijedne aktivnosti i isporučevine koje smo postigli svi zajedno u ovom projektu. Evo, to bi bilo recimo to. Ako imate još kakvih pitanja i rado ću odgovoriti, neki osvrt, evo, slobodno pitajte. Gospođo načelnice, hvala lijepa na iscrpnoj i zanimljivoj prezentaciji. Vsekakor vam želimo uspešno sezono, sedaj je zagotovo obogateno s temi novimi aktivnostmi in atrakcijami. Bi pa tudi jaz pozval, če ima kdo kakšna vprašanja, naj jih prosim zastavi. Prav, če ni več nobenih vprašanj, poštovana gospođo načelnice, hvala na prezentaciji. Sedaj, ker že malo zamujamo, bi jaz kar prosil naslednjo referentko. Sada će nam i Natalija Iskra iz općine Mošćenička Draga prezentirati prapovijesnu i ostalu baštinu Vele Ozite i okolnih gradina. Gospođo Iskra, izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima iz općine Mošćenička Draga i u ime institucije općine Mošćenička Draga kao projektnog partnera. Još jednom moje ime je Natalija Iskra i koordinatorica sam projekta Kaštelir za općinu. Koordinatorica sam posljednjih 6 mjeseci, te ipak bih ovim putem napomenula i zahvalila se svojem bivšem kolegu Sanjanu Koraci koji je ovaj projekt vodio prethodnih godinu dana. Ispričavam se, evo, samo da ja stišam ton. Moram se također kolegi zahvaliti budući da je on zajedno sa cijelim našim općinskim timom doprinio postizanju ovih projektnih rezultata. Evo, u nastavku ću vam ja predstaviti na koji način smo u općini Mošćenička Draga za posjetitelje prezentirali našu prapovijesnu kulturnu baštinu. Recite mi, molim vas, vidite prezentaciju? Vidimo. Sve u redu? U redu, evo, nastavljamo. Područje općine Mošćenička Draga je zaista jedno područje iznimno bogato prirodnom i kulturnom baštinom, međutim na prvi spomen općine Mošćenička Draga zasigurno je svima u mislima prekrasna prirodna i kulturna baština kao spoj mora i Učke, pomorska i ribarska baština, međutim područje općine obiluje mnogom drugom kulturnom baštinom, također i prapovijesnom arheološkom baštinom koja je nažalost bila sve do ovog projekta dosta zanemarena, a u svakom slučaju kao i prostorno, budući da se nalazi na padinama Učke, te je zaista obrasla vegetacijom, a u drugom smislu također i u samoj svijesti građana, mještana i lokalnih institucija. Na području općine su zabilježene mnoge pučke priče o pronalascima brončanih kopalja i kamenih sjekira, tako da je u svijesti mještana oduvijek postojala je ta svijest da je to područje bilo naseljeno još od prapovijesti. Također to područje samo se naziva Liburnija, što znači da sama riječ je mještanima govorila uz koje vremensko razdoblje područje općine povezano. Međutim, do sada na prostoru općine Mošćenička Draga nije bilo sustavnih arheoloških istraživanja prapovijesnih lokaliteta, već su izvršena samo rijetka
sondiranja i pokoje prostorno i toponimsko prepoznavanje. Upravo zbog toga je bilo potrebno u prvoj fazi projekta najprije napraviti jedno lidar snimanje, odnosno analizu područja općine, te na temelju tih podataka izvršiti preliminarnu arheološku interpretaciju lidar podataka. Evo, ja ću vam u nastavku prikazati samo par najvažnijih isječka iz lidar snimanja. Evo, ovdje možete vidjeti kako je lidar snimanje, odnosno arheološko istraživanje, zabilježilo postojanje prapovijesne gradine Gradac kod uvale Cesara. Označeno je ovdje narančasto, to je ova veća. Ona je bila postojeća, znalo se za tu gradinu otprije, dok recimo ovdje niže, dakle desno, možete vidjeti još dvije narančasto označene, dva označena lokaliteta za koja su potencijalno također arheološka nalazišta, ili moguće također da se radi o samim geološkim nakopinama, međutim predmet mora biti predmet nekih daljnjih istraživanja. U nastavku, evo, ovdje na primjer možete vidjeti lokacije Šumber i Straževik koje su također zabilježene, onda Gradac kod Grabrova, još jedan Gradac iznad zaseoka Marasi u blizini izvora Kadanj, te za nas najvažnija dva lokaliteta, a to su Vela Ozida, koja je arheološki lokalitet koji smo kroz projekt revitalizirali i promovirali, te 500 metara od njega Marinov breg. Prema istraživanjima i prema literaturi stručnjaci smatraju da je Marinov breg bilo prapovijesno naselje, dok je Vela Ozida bila pomoćni objekt, odnosno smatra se da je bila prapovijesna osmotračnica. Ona je sama pozicionirana na vrhu brda, te ima vizualnu komunikaciju sa ostalim višim vrhovima, te se smatra da je ona zapravo služila za praćenje ovog područja, te signaliziranje ukoliko bi se zapazio da li dolazak neprijatelja ili već eto. Uglavnom, u svakom slučaju za signalizaciju. I kao što sam rekla, dakle, Vela Ozida je lokalitet koji smo mi između istraženih izdvojili kao lokalitet koji ćemo promovirati i revitalizirati u sklopu projekta. Navela bi još samo ukratko zaključak lidar snimanja, gdje bih tu zapravo par riječi našeg arheologa koji je analizirao lidar snimke, tu bih navela, gdje on govori da lidar snimanje je otkrilo veliku količinu detalja. Preliminarna arheološka interpretacija potvrdila je postojanje već poznatih lokaliteta, te je prepoznala potencijalne gradine, odnosno identificirala strukture koje se vrlo izgledno mogu vezati uz arheološke ostatke, posebice na prapovijesnim lokalitetima. Također navodi da se ističu i nalazi nekih do sada nepoznatih potencijalnih lokaliteta iznesenih u ovom elaboratu, koji još treba potvrditi izlaskom na teren. Navodi također da je rad na ovakvoj vrsti podataka iziskuje provjere i izlazak na teren radi potvrde, te nakon toga povratak na same podatke i eventualnu reinterpretaciju snimljenih područja. Dakle, samim lidar snimanjem nismo dobili gotove i konačne podatke, međutim svejedno elaborat predstavlja odličnu polaznu točku za daljnju dublju analizu i bavljanje ovakvom vrstom kulturnog krajolika na obroncima Učke. Evo, rado bih se sad vratila ponovno nazad na samu Velu Ozidu. Ovako Vela Ozida izgleda u realnosti. Dakle, radi se o bogatoj, međutim relativno neistraženoj gradinskoj kulturi koja je sagrađena u suhozidnoj tehnici
i u prostoru se na određenim lokalitetima još uvijek mogu vidjeti masivni temeljni blokovi koji su stari više tisuća godina. Prije nego vam u nastavku objasnim na koji način smo mi za posjetitelja pripremili sadržaje kroz koje predstavljamo prapovijesnu baštinu ovog područja. Samo bih vam za početak dala jedan geografski prikaz naših projektnih lokacija kako bi lakše razumjeli kako i zašto izgledaju naše određene projektne isporučevine. Dakle, naša vanjska i unutarnja infointerpretacijska točka obje su smještene na području Mošćeničke Drage, koja zapravo ona sama nije arheološka lokacija, već Vela Ozida koja se nalazi, ovdje je znači prikazana žutom točkom i ona se nalazi iznad Brseča. Budući da za razliku od većine drugih partnera koji su svoju infointerpretacijsku točku smjestili na samom arheološkom lokalitetu, mi zbog nepristupačnosti smo odlučili arheološki lokalitet, interpretacijsku točku smjestiti u Mošćeničku Dragu, budući da je Mošćenička Draga turistički centar ovog područja. I onda iz Mošćeničke Drage do lokaliteta Ozida vodi duža botanička staza, dok iz Brseča, dakle ovaj drugi manji krug, do same Vele Ozide, vodi kraća botanička staza. Dakle, kraća botanička staza vam je prikazana evo kroz ovaj slajd. Sama dužina staze iz Brseča do Vele Ozide je u dužini od nešto više od 1 kilometra u jednom smjeru, 150 metara visinske razlike, te za proći tu šetnicu je otprilike vam potrebno oko 30 minuta. Na stazi smo postavili ukupno 7 tabela. Uz početnu tabelu na dodatnim tabelama su prikazani sadržaji koji objašnjavaju posjetitelju tko su bili Liburni, kakav je bio njihov društveni ustroj, nešto više o njima kao pomorcima, te o njihovom samom svakodnevnom životu, te životu za vrijeme rata, te što je posebno zanimljivo da je zapravo kod Liburna vladao matrijarhat. Dakle, u tom elementu govorimo o kraćoj botaničkoj stazi od Brseča do Vele Ozide. Duža botanička staza kreće od vanjske infointerpretacijske točke koja se nalazi na području Mošćeničke Drage, a na slajdu možete vidjeti jedan prikaz iz idejnog projekta. Prije se to radilo jednoj dosta neuglednoj javnoj površini, neuređenoj, koju smo kroz ovaj projekt uredili na način da bude jedna ugodna pješačka i boravišna zona. Budući da je tamo i prije postojao jedan drvored, odlučeno da će sva postojeća stabla biti zadržana. Oko njih se nalaze veliki zeleni otvori. Evo na ovoj skici dosta malo izgleda, zapravo oni su puno veći. U prostoru je postavljena urbana oprema u obliku kamenih struktura za sjedenje, dok su interpretacijski i edukativni sadržaji prikazani kroz infoploče te prezentaciju prapovijesnog bilja u samom podu. Evo, u nastavku ću vam kroz par fotografija pokazati kako zapravo naša infointerpretacijska točka u prostoru izgleda. Ukupno je ona dužina nešto više od 100 metara, te ćete u nastavku, evo sad možete kroz par fotografija vidjeti, evo kao što sam rekla, prapovijesna baština da je prikazana kroz tri edukativne ploče. Ovo je jedna od te 3 edukativne ploče. Naime, odabrane su, budući da kroz našu infointerpretacijsku točku uz arheološku baštinu mi prikazujemo i botaniku i etnobotaniku područja. Za vertikalne ploče su odabrane 3
tri vrlo poznate lokalne biljke, to su ljekoviti odoljen, uskolisni trputac te kantarion. Možete vidjeti da, dakle, onda te biljke su prikazane na način da se u korten pločama izrezao njihov oblik, a osim toga su postavljena 3 zakretna kruga, ispod kojih možete pročitati nešto više od samoj toj biljci i njezinoj upotrebi. Na svakoj ploči se nalaze 3 kruga, budući da smo sadržaje prikazali višejezično, dakle jedan krug je namijenjen hrvatskoj interpretaciji, jedan slovenskoj i treći engleskoj. Drugi element za koji sam rekla da su također prikazi bilja u podu, također su izrađeni iz korten ploča, a ovdje su odabrane sljedeće biljke, a to su također karakteristične za naše područje: veliki bun, zmijino mlijeko, stolisnik, cikorija, kopriva i crni sljez. Evo, ovo bi bila još jedna od vertikalnih ploča. Ovdje možete također vidjeti opremu, odnosno kamene strukture za sjedenje. I u nastavku evo imate prikaz još jednog podnog prikaza lokalnog bilja. Vanjskoj infointerpretacijskoj točki je pridružena i multimedija, odnosno sadržaji su prikazani kroz IKT. Odabrali smo izradu aplikacije koja je dostupna preko tableta i svaki posjetitelj nalazeći se u obuhvatu investicije, odnosno u obuhvatu infointerpretacijske točke, može upereći određene točke u prostoru, može na ekranu pročitati određene sadržaje o prapovijesnoj baštini. Dakle, radi se o virtualnom prikazu podataka koji su smješteni, odnosno vrsta aplikacije augmented reality, što znači da je sva interpretacija smještena u prostoru. Odlučili smo se za takvu vrstu interpretacije kako bi bila što inovativnija i interaktivnija, a na taj način i što zanimljivija svim dobnim skupinama za korištenje i istraživanje baštine. Evo, jedan kratki video bih vam također tu prikazala. Radi se o prvoj ediciji festivala, u sklopu koje smo organizirali obilazak duže botaničke staze biciklima. I za kraj još unutarnja infointerpretacijska točka, budući da je Mošćeničkoj Dragi kao polazišnoj točki za upoznavanje prapovijesne baštine uz
vanjsku, pridružena i unutarnja infotočka koja se nalazi u prostorijama turističke zajednice općine Mošćenička Draga i zapravo se nalazi na nekih samo 30 metara od vanjske točke. U sklopu projekta smo u prostorije turističke zajednice postavili multi-touch display na koji je instalirana aplikacija za vođenje po zemlji Kaštelira, a također su dostupne i druge isporučevine kao što su leci, slikovnice, suveniri i slično. Evo, toliko s naše strane. Ja se nadam da sam vam uspjela dočarati na koji način smo mi i izabrali i prikazali našu prapovijesnu baštinu. Evo, ukoliko imate bilo kakvih pitanja, stojim na raspolaganju. Super, gospođo Iskra, puno hvala na toj iscrpnoj i simpatičnoj prezentaciji, posebno na filmu. Tudi jaz bi pozval k vprašanjem, če so kakšna. Vidim, da je moj kolega in tudi šef Darko Darovec že nekaj želel povedati. Klopil mikrofon, ja. No, če ni, mislim, vprašanj, sedaj smo si verjetno zaslužili Ja, Darko, samo še tole. Kaj ti gospod Hrvoje Krivošič iz Prirodnog parka Učka se uspel povezati in lahko bi še podaljšali za teh 15-20 minut, če se seveda strinjate, da bi še on predstavil svoje predavanje. Seveda, vsekakor želel sem se samo zahvaliti kolegicama, s katerimi smo sodelovali ne samo zadnjih nekaj mesecev, kot je Natali prej povedala, da je, bi rekel, nadomestila vodjo, ampak je od vsega začetka bila z nami. Res sta se občini, torej na hrvaški strani, lepo odzvali, pripravili številne aktivnosti, prezentacije, tako da res kapo dol in smo vam samo sledili pri tem. Zdaj pa, če je kolega iz Učke tudi že uspel vzpostaviti kontakt, seveda z veseljem ga bomo poslušali. Dobar dan, još jednom. Evo, nadam se da mi sad sa internetom neće ništa biti lošega i da ću svoje predstavljanje izvesti do kraja. Za početak, evo, pokušat ću ponovo pokrenuti prezentaciju. Da li se vidi? Vidi se, super. Odlično. Evo, dakle, za početak, evo, u moje ime htio bih pozdraviti sve prisutne ispred projektnog partnera Parka prirode Učka, koji je kao dio ovoga velikog projekta dobio priliku staviti u uzgoj, odnosno pokušati stvoriti biljku koja će se jednog dana moći komercijalno iskorištavati, a dakle radi se o biljci žutoj sirištari ili žutom encijanom. U samom projektu je bilo zamišljeno da se stvori jedna, odnosno 3 pokusne plohe koje bi bile smještene na različitim lokacijama na području Učke, odnosno Čičarije, ali naravno situacija sa COVID-19 nas je ograničila u tome, tako da smo zapravo se odlučili iz jednostavnog razloga da se nadzor nad pokusnom plohom može jednostavnije obavljati, da se od predviđene 3 pokusne plohe napravi zapravo samo jedna i za tu namjenu je određena lokacija koja se nalazi
između dva vrha, dakle najvišeg vrha Parka prirode Učka, dakle Vojaka, i susjednog vrha, Suhoga vrha, dakle u dolini, to jest u Vrtači, u kojoj je smještena naša pokusna ploha. Ona je dakle smještena na nadmorskoj visini od 1200 metara. Dakle, kasnije kada budemo govorili malo detaljnije o ovoj bici i zašto toj bici, shvatit ćete zašto je upravo ova nadmorska visina koja je naglašena bitna. U samom pokusu prisutne su bile 3 biljne vrste koje su karakteristične za područje kako Učke, tako i Čičarije. Dakle, radi se o primorskom brisku ili Saturei montani, zatim Melisi officinalis ili matičnjaku i o Gentiani lutei, subspecie Symphyaandri, koja, dakle, to je žuti encijan, žuta sirištara, dakle, koja je karakteristična i za područje Učke i za područje Čičarije. Zašto smo zapravo se odlučili za žuti encijan kao glavnu biljku? Sve 3 biljke zapravo se mogu komercijalno iskorištavati, dakle bogate su eteričnim uljima koja se dakle pri kompletnoj preradi mogu dakle pretvoriti od biljaka u kvalitetno aromatično ulje. Žuti encijan ili žutu sirištaru smo izabrali iz više razloga. Jedan razlog je već u tome što je ta biljka se nalazi u grbu općine Lanišće. Dakle, tu je već bila poveznica između ta dva projektna partnera, a s druge strane samo latinsko ime Gentiana prema grčkom liječniku Dioskoru, on smatra zapravo da se ta biljka, da je dobila ime po ilirskom kralju Gencijanu. Tako da su, znači, ova kula na početku, na lijevoj strani, dakle to je naš zaštitni znak planine Učke. Ova tu korita, upravo i tako se i naziva lokalitet korita koja se naziva na Čičariji, samo je malo da dobite dojam o kakvim se područjima radi. Što se tiče, dakle, žute sirištare, Gencijane lute, ona u Hrvatskoj nije bila do sada znanstveno ispitana, niti korištena za u bilo takvim istraživanjima. Dakle, ovaj naš poduhvat u sklopu projekta Kaštelir je bio u našim okvirima kako nas kao partnera, tako i nas kao države Hrvatske, pionirski poduhvat. Dakle, sve ono što je pionirsko, dakle, povlači za sobom i neke nepoznanice. Jedini orijentir koji nam je bio na raspolaganju, dakle u nedostatku literature, je bio diplomski rad koji je napisan 2017. godine na Agronomskom fakultetu u Zagrebu, ali taj diplomski rad koji je obranjen se zadržao samo na teoriji. Dakle, nekih konkretnih istraživanja nije bilo. Uhvatili smo se u koštac sa tom biljkom, ne znajući puno o njoj. Jedino što smo znali da je želja i projekta i nas da se od te biljke stvori materijal, dakle sadni materijal za budući plantažni uzgoj, a sve u cilju vraćanja stanovništva
raseljenog stanovništva sa područja Čičarije, koje bi se moglo komercijalno baviti uzgojem, dakle plantažnim uzgojem ove biljke, čija ljekovita svojstva su odavno prepoznata, ali zbog smještaja te biljke u crvenu knjigu ugrožene flore, njeno ubiranje iz prirodnog okruženja nije bilo više moguće. Znači, kada smo se odlučili, dakle, kako izgleda ta biljka i u sklopu grba općine Lanišće i u svom prirodnom okruženju blizu Gospinog dola, dakle na području Čičarije. Ono što je bitno, znači, mi smo krenuli u sabiranje sjemena, naravno. To nam je bio, dakle, generativni način razmnožavanja nam je bio najvažniji način, dakle postoji još i generativni, no on se kasnije pokazao kao samo dobar pokušaj, ali još puno moramo naučiti o toj biljci da bi mogli je i na taj način razmnožavati. Što se tiče prvog pokušaja dobivanja presadnica, on je naravno nismo se uspjeli baš proslaviti iz jednostavnog razloga što nismo imali dovoljno dobrih podataka i dovoljno informacija što raditi i kako se ponašati prema toj biljci. Prvi problem je već bio u tome što smo u skupljanje sjemena pristupili prekasno, kada smo dobili zapravo prvo nedovoljnu količinu sjemena, zatim to sjeme je bilo neprihvatljive kvalitete i ono što smo dobili kao konačni produkt je bilo zapravo mjerljivo u promilima, što znači u količinama koje ni izdaleka nisu dovoljne da bi mogli govoriti o nekakvoj ozbiljnijoj proizvodnji, prvo presadnica, a zatim uzgoja u komercijalne svrhe. No, taj prvi neuspjeh nas nije naravno pokolebao, nego smo sljedeće godine na temelju iskustava vlastitih krenuli u drugo vrijeme, puno ranije, dakle već krajem 8. i početkom 9. mjeseca počeli smo skupljati sjeme sirištare na dvije lokacije, vrlo bitne, dakle jedna je sam vršni greben Učke, dakle neposredno uz vrh Vojak, a druga je bila u Gospinom dolu koja već spada u područje Čičarije. S obzirom da je naš park zapravo, iako imenom upućuje na planinu Učku, on zapravo objedinjuje i planinu Učku i Čičariju. Tako da je skupljanje ovog novog sjemena upravo sa te dvije lokacije koje obilježavaju naš park u cijelosti je bilo od presudne važnosti. Tako sjeme koje smo dobili, naravno bez pomoći vanjskog suradnika koji nam je zaista vrlo rado ustupio svoja znanja i svoje prostore, a radi se o Institutu za poljoprivredu i turizam iz Poreča. Oni su nam zapravo, zahvaljujući svojoj tehnologiji, svojim iskustvima, ovo sjeme pokušali i na kraju i uspjeli pretvoriti u nešto korisno, u nešto iz čega možemo danas sutra očekivati buduće sadnice. Kako je projekt Kaštelir traje relativno kratko, a proizvodnja sadnica od sjemena do sadnice koja bi se mogla saditi na pokusnu plohu, dakle taj period je iznosi 2 do 3 godine minimalno,
je, dakle, ovaj projekt je zapravo prekratak, ali unatoč tome što projekt uskoro završava, nama to nije predstavljalo nikakvu prepreku, nego mi nastavljamo i dalje sa pokušajima i pokusima sa tom biljkom. Ono što smo u ovoj turi, dakle u ovom novom pokušaju uspjeli dobiti, znatno se razlikovalo od prvog pokušaja. U ovom pokušaju, dakle, koristili smo, s obzirom da smo skupili veliku količinu kvalitetnog sjemena, mogli smo raditi različite pristupe tome sjemenu, kako kod procesa stratifikacije, što znači izlaganja temperaturama između 1 i 2 stupnja pod različitim postocima vlažnosti. Tako smo i s tim biljkama, dakle, i kasnije djelovali sa preparatima u različitim koncentracijama. Dakle, sa kvalitetnim sjemenom i u dovoljnoj količini mi možemo, dakle, očekivati, odnosno mogli smo očekivati dobre rezultate. To su još dvije kulture koje smo koristili. Dakle, ovo je pokusna ploha koju smo zasnovali na planini Učki. Ovo je moja malenkost uz pokusnu plohu. Dakle, pokusna ploha je zapravo smještena na idealnom mjestu, osunčena sa cijeli dan, na idealnoj nadmorskoj visini. A ono što sam govorio na početku, idealna nadmorska visina, zašto baš 1200 metara? Iz razloga što žutni encijan ili žuta sirištara zapravo najbolje rezultate daje i uostalom i u prirodnom okruženju se nalazi na visinskim razlikama između 900 i 1500 metara. Tako da ova naša površina od 1200 metara zaista predstavlja savršenu ili idealnu sredinu u kojoj možemo očekivati dobre rezultate. Što smo, dakle, od nove ture sjemena dobili, dakle, na lijevoj strani je vrijeme, odnosno sjemeni materijal koji smo stavljali stratificirati, a na desno su, dakle, proklijale sjemenke. Dakle, nakon procesa stratifikacije došlo je do premještanja sjemena u komore za naklijavanje i zaista trud se isplatio. Kao što vidite na desnom slajdu se vide, dakle, mlade klice, dakle, mladi korijenčići koji izlaze iz sjemenki. Sada već možemo govoriti o postocima proklijalih sjemenki, što je naravno ulijevalo snagu za daljnji trud oko ove biljke. Na sljedećem slajdu se vidi, dakle, ono što smo dobili. Na lijevoj strani su, dakle, sijanci koji su trenutno visoki svega nekoliko milimetara, svega 10 milimetara. Dakle, radi se o biljčicama koje imaju kotiledone i jedan prvih pravih listova. Na desnoj strani je pokušaj dobivanja sadnica vegetativnim putem, dakle, pri prvom neuspjehu sa vegetativnim razmnožavanjem, drugi put smo pokušali uz pomoć hormona za zakorjenjivanje podanke potaknuti na razvoj sekundarnog, odnosno adventivnog korijenja, koje bi omogućilo izbojima koji se vide ovdje na desnoj strani izvan zemlje da se razviju u buduće biljke. I ovaj put pokušaj sa izdancima, odnosno sa podancima, dijelovima podanaka na koji su pokazali ove izboje, se pokazao neuspješan, ali i za neku ozbiljniju proizvodnja uz pomoć podanka zapravo nije ni preporučljiva, a ni
efikasna. Iz jednostavnog razloga što se na ovaj način, ako bi i uspjeli dobiti zakorijenjene izboje, može proizvesti tek mali broj biljaka. Na generativni način, to jest razmnožavanje putem sjemena, uspjeli smo dakle dobiti veći broj malih sadnica, no da bi dakle te sadnice se trenutno nalaze u rasadniku instituta. Ako sve bude se nastavilo razvijati na način kako smo i do sada imali uspjeh, neka perspektiva, odnosno prognoza za presadnju na našu pokusnu plohu ovih malih biljčica bit će tek u jesenskim mjesecima ove godine. Dakle, govorimo o biljkama koje imaju izuzetno spor rast. Ovo što smo postigli drugim pokušajem je znatno obećavajuće, znatno više obećavajuće, znači ulijeva nam snagu i nadu da ćemo zaista jednog dana, ako u tom smjeru nastavimo, što naravno uključuje nova istraživanja, nova ispitivanja, nove metode kojima se može dobiti sadnica. Dakle, sve nas to upućuje na to da moramo biti ustrajni i nastaviti bez obzira što projekt ovdje završava. Tek uzgojem na pokusnoj plohi te sadnice mogu se daljnjom njegom i daljnjim praćenjem pretvoriti u buduće sadnice koje će jednog dana, nadamo se, stanovnici Čičarije koji su već pokazali interes na festivalu Encijana da bi nabavili te sadnice Encijana, dakle, to nam ulijeva tu snagu da ustrajemo u tome. Na kraju bi se zahvalio zaista voditeljici projekta koja je Parku prirode Učka omogućila taj poduhvat, kako pionirski, kako za sam park, tako i za našu zemlju, i koji evo, pokazuje smjer u kojem trebamo nastojati razvijati i naša zaostala područja, tako da evo, to je sve od mene. Hvala na pažnji i nadam se da ste me cijelo vrijeme sve čuli. Jesmo. Hvala na toj prezentaciji. Ker smo že malo prekoračili naš program oziroma časovne omejitve posameznih sklopov, bi sedaj pozval res k kratkim vprašanjem, če so kakšna. Če jih ni, se obema predavateljicama in pa predavatelju zahvaljujem za njihove predstavitve in vas vse sedaj pač spuščam na kosilo, torej na pauzo. Spet se slišimo in vidimo, upam, da brez zapletov, ob 14:30, torej ob 14:30, v sklopu Trajnostni turizem ozemlji Kaštelirjev oziroma Održivi turizem ozemlji Kaštelirja 2, ki ga bo vodila Jasna Potočnik-Toplec. Najlepša hvala za pozornost in dober tek, prijetno. Hvala. Hvala, Žiga, adijo.